Svana, neugledno zdanje bivše prodavaonice mješovite robe u selu Pržići, općina Vareš, krije pravo etnološko blago. Svaki izloženi predmet je dragocjena priča o životu predaka i podsjećanje na to što su to prave životne vrijednosti i još važnije, kako ih usvojiti u ovom današnjem svijetu. Izloške su mještani skupljali više od 10 godina. Više smo mi sami osmislili, ali kad smislimo, kažemo, napravili smo krevet ovakav kakav jest, šaljemo ga profesoru Mariju Katiću Zadru, etnolog, i njemu, i šta mislite vi? Onda odgovor dođe, joj, nije vam tu to dobro, premjestite to. I tako je bilo to upustvo, to nisi čuo sa ovim kustosom, Matijom Drojnić iz Kustos etnomuzeja Zagreb. I tako smo mi malo pomalo. Kogod je šta imao da daje, znači dao je. Eto, sad smo zadnje ovu Singer mašinu dobili od jedne gospođe. 6-7 godina ja sa sveučilištem u Zagrebu i Zadru istražujem prostore Vareša sa aspekta etnološke ostavštine. Tu su se dakako uključili studenti sa sveučilišta u Zadru. Njih je oko 10 diplomiralo, možete zamisliti to, samo na prostoru Vareša po raznim segmentima. Zbog toga smo se i odlučili u suradnji sa njima, koji su nam na neki način mentori, koji nas i upućuju, koji su tu stalno sa nama tokom čitave godine, čiji su studenti popisali sve eksponate koje mi posjedujemo, napravili poseban prilog, posebnu knjigu o tome i stavili to u virtualnu mogućnost praćenja. Među stotinama predmeta radoznalom posjetitelju najinteresantniji mogu biti oni vezani za Vareški kraj. Tako, primjera radi, ovaj komad drveta ništa ne govori dok vam mještani, a svi mogu biti kustosi, ne pojasne. Ovo je prije stari naših preci su nosili u džepu napravljeno, jer u crkvi kad se dođe nije bilo klupa, nije se imalo gdje sjest. Žene su nosile pregače, pa bi sjedi na pregače jer su bila u dimijama, a muškarci bi iz džepa izvadi i rastvori i stavi i sjedi. Dijana Bogeljić pokazuje kalup za kolač paprenik. Med, brašno i malo bijelog papra, kako prije 2-3 stoljeća, tako i danas. Tu se, to je tvrđe, tijesto ne izljeva se, ono se tako pritisne da se ovo oslika i onda se peče. I tradicija se zadržala do današnjeg dana. Da, mnoge kuće ovo još imaju. I ne samo to, nego i ispeku papre za Božić. Da, naravno. Jel za Božić? Jeste. Za Božić uglavnom, a bilo je i drugih prigoda. Ronald Malbašić za ovu prigodu odjenuo je narodnu nošnju staru 3 stoljeća. Zamislite, 300 godina. Pa to je lijepo ovako vidjeti nekog, baš skoro podavno su isto dolazili pa su snimali mene, baš slikali iz Njemačke i tako da su se oduševljeni su baš kad vide ovako mladog momka i da je obučen i da nosi tu nošnju koja je stara eto 3 stoljeća. I s ponosom je nosi. Čudesan je Vareški kraj. Među ostalima čuva i prepričava i slavensku mitologiju. O njoj se može u muzeju dosta toga saznati od gospodina Petkovića. Sabrao je i zapisao preko 200 legendi. Te legende ćemo negdje početkom ili krajem ove godine izdati u suradnji sa HAZU-om u Zagrebu. Pržićani će uz pomoć sumještana, koji su kao biseri rasuti po cijelom svijetu, nastaviti prikupljati građu i uređivati etnografski muzej. Uz druženje i pjesmu Je li mi se oženio dragi, koja je bila i ostala podsjećanje kako ni rastanak ne briše istinsku ljubav.